Sutra će se napuniti 30 godina od kad je tragično stradao naš omiljeni zadarski pjevač Tomislav Ivčić. Bilo je to u prometnoj nesreći vijest koja je stvarno teško pala svima ovdje u Hrvatskoj, ali evo do dana današnjeg tog čovjeka nismo zaboravili. Prije 2 godine postao je i počasni građanin grada Zadra. U Zadru ima i ulicu koja nosi njegovo ime, a evo večeras se u Dišpeta sprema jedan događaj u njegovu čast. O samom Tomislavu i o događaju pričat ćemo s njegovim nečakom Šimom Ivčićem. Dobro jutro, Šime. Dobro jutro. Šime i sam glazbenik, cijeli život u tim vodama. Vaš otac Vedran Ivčić isto je bio poznat pjevač. Vi ste i ton majstor, ali krenimo onako od početka. Šime, po didu ste dobili ime. Po didu, da, sam dobio ime i čini mi se da nekako ta tradicija se nastavlja. Sinu nisam dao, ali vidjet ćemo dalje što će biti. Uvijek preskoči jednu generaciju, pa se nadam, da će na sina doći red, ako i bude imati sina, da mu dajem Šime. Kakva su sjećanja na te dane? Sad iz ove perspektive znate da su vam otac i stric bili poznati pjevači, ali vjerojatno dok ste odrastali uz to vam je to bilo potpuno normalno. Pa kad sam bio dijete, dok se išlo po koncertima s njima i stvarno smo prošli cijelu Europu, Njemačka, Švicarska, bio sam i socijalno u Australiji, daleko i sve. I tu kod nas onda po bivšoj Jugoslaviji, svaki koncert, ono kad se to odlazilo, to je meni bilo normalno. Kako su drugi to shvaćali, gledali, vjerojatno kao zvijezde i to, ali meni je, ja sam živio s njima svaki dan i eto uz njihove pjesme i sve, tako da mi je to nekako bilo normalno. Ali evo danas kako čovjek ide stariji i kako se sve to uspone vraćaju sad, već kad njih nema. Nažalost, dugi niz godina, evo Tomislavu 30 godina ovu godinu i ocu 20. Nekako ta svijest postaje sve veća i veća da su, ne reći ajmo ono zvijezde, nego ipak da su ostavili jedan trag duboki u našoj povijesti glazbe. Jesu zaista duboko u memoriji, sve fešte ne mogu proći bez njihovih pjesama i u Dalmaciji, ali mislim da i u Zagrebu i svugdje. Slavoniji. Slavonija, ne znam, Dalmacija, Slovenija, u cijeloj Hrvatskoj, u cijeloj regiji. Kad odete, kad zapjevate feštu ili berekina, to svi znaju, svi pjevaju, kar largu, svi pjevaju. Dijaspori, nemojmo zaboraviti, oni nas isto gledaju, ja sam sigurna da se... Veliki pozdrav dijaspori također. Da, ma ne stvarno, njihove pjesme od Čekaj me Silvija, Nek vrate se vremena stara, Tužne su dalmatinske noći, Fešta kar larga, Kaže mi od oca i berekini, Suze moje majke, i to su sve pjesme koje se stvarno, gdje god danas dođemo, gdje se god zapjeva, ovako spontano se pjevaju uz nas i što više se traži, još neke pjesme na koje su mnogi zaboravili. Tako da stvarno ljudi poznaju dobro njihove pjesme, njihov repertoar i stvarno dugi niz godina i nose to sa sobom. Za Tomislava nekako nas veže i situacija iz Domovinskog rata kad se tu borilo, pucalo, a vani se to nije toliko ni znalo dok on nije zapjevao Stop the War in Croatia. Nakon njega su krenuli i drugi glazbenici i bilo je tu dizanja svijesti na taj način, ali on je stvarno to prelomio s tom pjesmom. Pa tako je, te davne 90. 91. godine već kad je krenulo sve u krivom smjeru kod nas prema samom ratu, još nije rat buktio. Tomislav je napravio, komponirao pjesmu Stop the War in Croatia koja je stvarno u cijelom svijetu, čak je jedno vrijeme bila u Americi sa Michael Jacksonom, dijelila prvo mjesto, jako, jako, jako poznata pjesma koja je Hrvatsku istaknula, u biti upoznala svijet što je jedna mala Hrvatska. I dalje, eto, kroz sam Domovinski rat su nam dosta pomagali i sve, ali sve da nije bilo te pjesme, da nije ta pjesma nekako uvela Hrvatsku prema svijetu, da je stvarno mnogi upoznaju, jer onda u ono vrijeme nisu ni znali gdje je Hrvatska, niti što je, niti gdje je. A eto, s tom pjesmom je jako doprinio da cijeli svijet upozna tu jednu malu Hrvatsku i kao što ste rekli, poslije su počele druge pjesme koje su eto govorile o
samo je našoj svijesti, hrvatstvu i svemu, i eto čime se branila s jedne strane ove glazbene, isto naša domovina. To domoljublje progovara iz mnogih i drugih njegovih pjesama. Evo, bila je tu neki dan i Marina Tomašević, pa je rekla da je on bio baš vizionar, onako čovjek ispred svog vremena. Davne te 92. godine, to godinu dana, 91. druge godine, godinu dana prije nego što je Tomislav poginuo, bili smo na Kornatima i imao jedan projekat koji je bio daleko ispred svog vremena. Onda je stalno priča kako će on napraviti na Poljudu spektakl, znači nešto što se nikad nije dogodilo, što se nikad neće dogoditi. Nažalost, do toga nije došlo, ali od svojih mladenačkih dana, kad je kročio, kad je krenuo prema Zagrebu, radi glazbe naravno, radi snimanja, radi svega, prvoga dana je znao što želi, gdje želi biti, što želi napraviti i stvarno na tome mu skidam kapu, jer danas rijetko ko u tim godinama koji je on bio od svoje 18. 17. godine pa do 40. godine, dok se nažalost nije dogodila ta tragedija, je napravio sve što mnogi u svojoj dugogodišnjoj glazbenoj karijeri nisu uspjeli. Sigurno na tome morao i puno raditi. Nije dovoljna samo vizija i ideja, treba i tekako za realizaciju se potruditi. Čujte, ja sam probao pisati i pišem danas isto neke pjesme i tako. Za sve to uz obitelj, uz familiju, uz sve obaveze koje imamo da bi uopće negdje nastupali, treba puno vremena. Treba puno odricanja, znači treba nešto zapostaviti, obitelj zapostaviti ne smijete, posao zapostaviti ne smijete, živite od njega. Ne možete si dozvoliti, da. Tako je, a vremena i mira treba puno za napisati jako, jako dobru, jako kvalitetnu pjesmu, ali on je toga napisao stvarno jako, jako puno. Gdje nalazi mir, gdje nalazi to vrijeme, kako je sve to dolazilo, to stvarno je teško objasniti, ali to stvarno treba imati u glavi. Moramo spomenuti, sigurno je imao podršku svoje supruge i troje djece su dobili koji su sad odrasli ljudi. Naravno, bez obitelji, bez podrške supruge i znači obitelji, djece, ne možete raditi taj posao. Jer ako, evo ja sam isto probao, ako nemate doma razumijevanje za to što ste stalno vani, što ste stalno okolo, što ste noćima radite, pjevate, gledajte, to nije posao kao, ne znam, svaki drugi da dođete u 8 sati na posao, radite do 4, onda ste poslije doma. Ovako, svaki put kad vas neko zazove, kad neko traži, ne znam, vas za neki nastup, za nešto, vi se morate odazvati jer od toga živite i svaki nastup je reklama za dalje. Vi morate poći, znači zakidate obitelj, zakidate sve, ali uvijek je nalaze vrijeme i za obitelj, za sve. To svaka čast na tome što je tako uspio sve to izbalansirati. Pa u njegovom slučaju možemo to gledati čak kao neko više dobro, da je nešto dao dobro za cijelu zajednicu. Svakako sa svojim radom, sa svojim trudom, sa ljubavi eto prema domovini, sa ljubavi prema obitelji. I Zadru, naravno, prije svega svojih mladenačkih dana. Ostavio je veliki trag i veliko blago svima. Svima, svojoj obitelji, svome gradu, domovini, eto, cijeloj glazbenoj sceni, cijeloj glazbenoj kulturi kod nas. Što možemo očekivati večeras? Evo vidimo ovdje plakat, njegova slika je i na zidu kod samog kafića Dišpete gdje će se to večeras održavati. Ovo je prepoznatljiva slika, baš i ovaj plakat je odličan. To je baš slika iz njegovih mladih dana. Kad su počeli ovaj... Duo Pegla. Pa Duo Pegla došla kasnije, to je isto jedan jako zanimljiv projekat koji je bio 80. godina, na kojemu sam ja imao prilike nastupati. U stvari nastupati, nego snimiti jednu pjesmu. To je taj drugi album Duo Pegle koji nikad nije izašao vani službeno. Eto, tako da mi je tu kao djetetu bila čast, mada to onda ja nisam nekako gledao što je, uopće nisam bio svjestan što je to. Evo do danas kažem kako odrastamo i sve, onda postane svjestan svega toga što se onda događalo. Da se vratimo na ovaj događaj večeras. Pa gledajte, očekuje nas jedna ugodna večer sigurno, jedna večer puna sjećanja, puna emocija. Nadam se da će ljudi doći u što većem broju.
na plakatu piše sve, znači ko nastupa, ali evo, u ovoj emisiji nećemo spominjati iz razloga toga da ljudi dođu da vide i da poslušaju sve pjesme. Ako nisu stigli pročitati s plakata. Vjerojatno jesu, ali dobro. Neka dođu večera svi u što većem broju, neka zapjevaju s nama. Eto, bit će mi čast i meni što sam pozvan, što ću nastupiti tu. Hvala prijatelju Duji Stanišiću koji se pobrinuo da se ta večer održi večeras i nadamo se da će ovakvih večeri biti sve više. Šime, koja je vama najdraža pjesma od Tomislava? To je jako teško reći. Kuća stara, tužna proljeća, to su neke pjesme stare koje ljudi možda teško prepoznaju, teško znaju, ali oni koji su onda bili po njegovim koncertima će vjerojatno znati koje se pjesmama radi. Hvala puno na gostovanju i želim lijep provod večeras, da bude uspješno i da bude stvarno što više takvih večeri. A mi ćemo se pozdraviti sa pjesmom Sine, vrati se. Evo, možda se ne može vratiti, ali nekako živi i dalje ovdje uz nas. Šime, hvala još jednom. Hvala vama na pozivu.